Dobar dan svima. Evo jedna prekrasna vijest, ne mogu da je ne podijelim sa vama i na ovaj način. Naime, Hrvatska parlamentarna stranka koja se zove MOST odlučila je pokrenuti i raspisati referendum za ukidanje digitalnih potvrda. To tehnički ne bi trebao biti nekakav preveliki problem, ali moramo svi skupa informirati maksimalni broj ljudi koje znamo u našem bližem i širem okruženju, kako bi ljudi znali da se to priprema, da će to biti aktualno. Jer pretpostavljam da i oni koji su zbog nekog straha od gubitka posla ili ne znam čega odlučili prihvatiti COVID potvrde, da ih ima jako veliki broj koji bi to vrlo rado potpisali i živjeli normalno bez da ih iko maltretira s ikakvim glupostima sličnoga tipa. Ja ću se potruditi, ako će to naravno biti dostupno, pronaći popis mjesta u Hrvatskoj ili barem u Zagrebu, ne znam di će to, da li će to uopće biti i da li će to biti dostupno javnosti, ali ako bude, ja ću u svakom slučaju to naći i potrudit ću se na stranici, odnosno tamo u zajednici, objaviti popis mjesta u Republici Hrvatskoj gdje se može potpisati i izraziti svojim potpisom spremnost, odnosno želja za ukidanjem COVID potvrda za vijeke vjekova. Eto, imamo priliku na jedan pametan i inteligentan način kroz vlast institucije podržati ovu inicijativu koja je više nego hvale vrijedna. I eto, nadam se da ćemo, odnosno vjerujem, ne nadam se, nego vjerujem da ćemo u tome i uspjeti. Eto, puno vas pozdravljam, čujemo se i vidimo. Bog.